šefke, kurčevi, či jedan nula. E, sad ću ja njima ovdje do vrata iznijet, a oni od tamo nek dalje nosi. Ti znaš da mene sad ganjaju oni, što su ganjali Zudiju i tvog ženje. Znam, znam. A na kome je garaža? Na tebi. Opa, kako kad kažeš djeca problem? Djeta problem, kako to može, kako to može, a čekaj, djeta problem, kako to može značit materiti, tu je problem, nikak. Da koga sada prebaci? Na mog djedu. Junuza. Už na mog djedu Junuza da presemo. Da ga moramo dovući vam. Važi, važi. Da, imaš mi savjet na koga da prebacim. Pa prebaci na... Na Vifeta. Otko znam. Pa na sebe prebaci, budova.